pozivamo vas na četvrti Meet Tuning Crew Varaždin 27. srpnja u subotu na Varaždinski aerodrom. Dođite i pogledajte najatraktivnije automobile i prerade, nagradne igre za sudionike i posjetitelje, natjecanja u izgledu automobila, glasnoći vozila te u autoakustici. Ne propustite četvrti Meet Tuning Crew Varaždin 27. srpnja na Varaždinskom aerodromu uz DJ-a, nekoliko stotina vrhunskih automobila i besplatan ulaz za posjetitelje od 10 do 22 sata.